prvi program Hrvatskog radija i Glas Hrvatske u emisiji Hrvatima izvan domovine. U Beču je predstavljena knjiga Kosinska tiskara, povijesna, informacijska i kartografska studija. Autor dr. Ivan Mance, kombinirajući klasičnu povijesnu znanost s informatikom i kartografijom, utemeljeno i argumentirano potvrđuje tezu o prvoj hrvatskoj tiskari iz koje je izašla prva hrvatska tiskana knjiga Misal po zakonu Rimskog dvora 1483. godine. Impresivni i za Hrvate izuzetno značajni podaci o kojima su uz autora na predstavljanju knjige govorili i izvanredni profesor dr. Daniel Patafta, profesor crkvene povijesti na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Zagrebu, te profesor dr. Josip Jurčević, znanstvenik koji istražuje suvremenu hrvatsku povijest. Evo što je istaknuo kolegici Snježani Herek. Značenje ove knjige i ove teme je zapravo jedna od prekretnica kulturoloških civilizacijskih koja se dogodila, jer kada u nekom društvu, u ovom slučaju Hrvatskoj, počinje tiskarstvo, znači to ima najšire kulturološko, pa i rekli bismo demokratsko civilizacijsko značenje, jer to znači i početak mogućnosti da se opismenjavate, da najširi puk se uključuje u društveni život, obrazovni, a onda i da utječe na sve što se događa. Jer dotada prepisivački, dakle, napraviti jednu knjigu je bilo iznimno teško, dugo i zahtjevno i vrlo uski krug je zapravo uopće imao mogućnost čitati, pisati, dakle, sticati šira znanja. Samo pitanje tiskare, jel, da se ona pojavljuje u Kosinju, pokazuje iznenađujuće visoku razinu uređenosti hrvatskog društva u tom našem civilizacijskom krugu, jel, ali središte tog zapadnog kruga stoljećima i zapravo cijeli danas identitet Europe može počivati i njegovanje upravo na tom mediteransko-srednjoeuropskom prostoru, gdje mi nedvojbeno pripadamo u ovom smislu. I stoga je meni, jel, koji se bavim identitetom suvremenog hrvatskog društva, ono je nemoguće objasniti suvremeno društvo ukoliko ne znate, dakle, sve te identitetske korijene. Tako da Kosinska tiskara je zanimljiva, jel, kao i početak tiskarstva, kao jedan stožer hrvatskog identiteta, jel, i puno toga što se događalo nakon toga omogućuje, dakle, da se na drugi način sagledava i tumači i da se zapravo prepoznaje dubina naše vrijednosti koju i danas imamo kad imamo, evo, i samostalnu državu koju treba naravno urediti. Druga zanimljivost te knjige, što ona nije jedini problem ili pitanje ili tema koja je iznimno važna, koja je bila pogrešno interpretirana i neznanstveno istraživana, ne iz znanstvenih motiva, nego iz nekih drugih političkih i drugačijih interesa. Dakle, iz sudbine te knjige može se vrlo jasno prepoznati, dakle, koliko još posla postoji na uređenju Hrvatske da bude zaista demokratska i da bude u onom punom smislu objektivnom, dakle, da utvrdimo zaista znanstvenu istinu o Hrvatskoj, koja, nažalost, ne samo kad se radi o tiskari, cijeli niz drugih tema je, nažalost, svjesno i namjerno krivotvoren. Rekao bi da još možda ko u Europi, jel, od velikih brojčano, jel, naroda, etabliranih, jel, vrlo moćnih, ima svoje pismo, jel, opće civilizacijsko postignuće i vrlo malo pisama je na neki način ekskluzivitet nekog naroda, jel, tako da sva druga pisma su ili starija ili mlađa su postala nekako opće zajedničko dobro, jel. Glagoljica je ostala negdje izvan uopće nekakve percepcije, a kamoli da postaje taj stožer. Imamo, jel, da bismo znali tko smo i što smo i da bismo na temelju tog silnog bogatstva te baštine kulturološke, identitetske, da bismo mogli punim plućima, jel, graditi hrvatsku budućnost. Naš motiv dok smo i dolazili i uopće da bude evo, da taj proboj u svijet kojem pripadamo, znači, a to je Europa, napravimo upravo među gradišćanskim Hrvatima, je sigurno jedan od motiva jest i to što se jednako kao što se potapa, jel, ili potopila kosinska povijest, najprije zaboravamo sada živom fizičkom vodom. Na sličan način, dakle, i gradišćanski Hrvati koji su već, dakle, od sredine 16. stoljeća sačuvali identitet u jednom središtu europske kulture, isto tako jedna tema o kojoj se veoma malo zna u Hrvatskoj, tako da nije slučajno da smo došli upravo među gradišćanski Hrvati. Ono što je obilježilo bečko predstavljanje knjige Kosinska tiskara, uz ekskluzivne materijalne dokaze autora doktora Manca, do kojih je došao kroz interdisciplinarno istraživanje o prvoj hrvatskoj tiskari i knjizi na glagoljici, bila su zanimljiva znanstvena izlaganja gostujućih profesora i o Kosinju i Lici, kao svojevrsnoj, ali još uvijek nedovoljno istraženoj koljevci hrvatske srednjovjekovne civilizacije.
Autor dr. Ivar Mance. Dakle, moja nekakva ideja kao i na svakom predstavljanju je ukazati na bogatstvo hrvatske povijesti i hrvatske kulture, hrvatske glagoljice i činjenice da smo stajali ravnopravno uz bok sa najuljuđenijim i najmodernijim i najcjenjenijim i najkulturnijim narodima Europe tada u srednjem vijeku kad je Gutenberg osmislio svoj tiskarski stroj. Vrlo je važno osvijestiti bogatstvo te naše kulture. Nismo o tome mogli do nedavno, nismo bili samostalni na neki način istraživati, raditi objektivno i onako kako se u znanosti mora. Eto, možda i kroz škole i kroz tu cijelu priču učimo nešto što je još uvijek filtrirano i zato je jako važno osvještavati, ukazivati na to zlatno doba hrvatske kulture i povijesti, a naravno prve tiskari i inkunabilistika svakako spadaju u to područje. A kako se to dotiče Hrvata općenito u dijaspori ili evo naših gradičanskih Hrvata, pa naravno i njihovi preci su dio tog povijesnog razdoblja, jer je to bilo prije njihovog doseljenja u Gradišće. Dakle, i njihovi preci su na neki način i u Lici, i u Dalmaciji, i u Bosni sudjelovali u tom glagoljaštvu, u toj hrvatskoj pisanoj, a kasnije i tiskanoj riječi. Ja sam u jednom intervjuu rekao prije nekoliko godina da mi je Kosin postao na neki način znanstvena istraživačka obsesija. Kako sam ja porijeklom iz Kosinja po ocu, pa mi je pokojna baka kupila tu jednu Kulundžićevu knjigu iz 83. koja isto tematizira Kosinj. Veliko hvala i danas pokojno profesoru Miroslavu Žugaju, koji me na neki način usmjerio dalje u tom pravcu. Ja sam onda počeo i 6 godina je trajalo to moje informatičko i laičko povijesno istraživanje i osvanulo je u knjizi Kosinj izvorište hrvatske tiskane riječi i to je bio moj prvi vijenac. Da nije bilo informatike, zato to je, kao što je moj mentor profesor Potavta rekao, interdisciplinarno istraživanje. Istraživače 20. stoljeća recimo podrazumijevalo bi možda nekoliko života i obilaženja po Beču, po, ne znam, Veneciji, Rimu, Budimpešti, ne znam, po drugim arhivima i tako dalje. To je jedna komponenta i druga, taj materijalni dokaz je slijepi tisak koji se pojavljuje u našoj prvoj tiskanoj knjizi. Fizički dokaz bivše teze, a sada možda i vrlo vjerojatno i najizvjesnije teorije da je u Kosinju bila naša prva tiska. Mi smo ovu godinu proslavili 541. obljetnicu tiskanja naše prve tiskane knjige i evo zaista trebalo je doći ti slijepi otisci u naših 12 sačuvanih primjeraka ili sad po novome se i neki fragmenti uzimaju pa se govori u literaturi da imamo 14 sačuvanih primjeraka naše prve tiskane knjige. Uglavnom, vi morate dobiti kvalitetnu fotografiju i tu se najkvalitetnija pokazala Vatikanska biblioteka. To su fascinantne fotografije upravo tih pozicija slijepih otisaka, tih stranica u njihovim primjecima prve tiskane knjige, što mi omogućilo njihovu interpretaciju i evo na neki način dokazivanje autorstva Ambroza Kacitića, a time i kosinskog porijekla te naše prve tiskare. Radi se o knjizi koja rasvjetljava prvorazredno kulturno-povijesno pitanje o mjestu tiskanja naše prve tiskane knjige, a prema tome važnome datumu 22. veljače u domovini obilježavamo Dan hrvatske glagoljice i glagoljaštva te Dan nacionalne i sveučilišne knjižnice u Zagrebu. Odgovor na pitanja kako se Kosinj i kosinska tiskara pozicioniraju na karti najstarijih tiskara svijeta potražite u ovoj knjizi. Istaknuto je na predstavljanju koje su organizirali Matica Hrvatska Beč i Hrvatski centar u Beču. Neke od povoda za promociju ističe glavna tajnica Gabriela Novak-Karal. Činilo nam se da je to zanimljiva tema, da je to povijesno iz vremena kada su naši preoci gradišćanskih Hrvata još živjeli tamo, znači da je to nekako i dio zajedničke povijesti. Kao drugo, da je to i pokrajina od kud se misli ili se zna da su otišli naši, tako da bi bilo nekako zanimljivo, ima veze s nama. Naravno, uvijek smo i spremni promovirati neke nove spoznanje, neke nove sadržaje, tako da smo pristali na to da se napravi ovdje predavanje i promocija ove knjige. Uvijek nekako tražimo i svaka zajednica, svaki narod nekakve događanje, povijesne činjenice koje bi nam bila podrška ili neke značajke da smo to mi, ukoliko je to
ponekad važno, s druge strane mislim da je to zajednički kulturni prostor i da svi narodi koji sad ovdje živimo nekako nas to spaja. Ako je to bila tiskara, naravno se onda u prvom redu tiskalo na tom pismo glagolice i tak dalje, i da je to posebnost sa tog područja, ali da su se uopće tiskale knjige opet je druga činjenica i tak dalje. Uvijek trebamo vidjeti tu zajednicu.